O čemu ljudi sanjaju? Tijekom godina analize sadržaja snova su pokazale da se neke teme u snovima javljaju češće od ostalih. Tri su najčešća sna: osjećaj propadanja, zatim ulovljeni ste ili napadnuti, ili uporno pokušavate učiniti nešto, ali ne uspijevate. Česti su i snovi u kojima letite ili ste nepripremljeni, odnosno kasnite na važan događaj, pojavljujete se neprimjereno odjeveni ili goli u javnosti. I to su snovi koji se javljaju kod velikog broja ljudi. Naravno da sadržaj snova je povezan sa kulturom u kojoj živimo. Što se tiče raspoloženja, u katalogu više od 10.000 snova, 64% njih je povezano s tugom, strahom ili ljutnjom, a svega 18% sa srećom ili uzbuđenjem. Što, dakle, utječe na sadržaj snova? Dva su dokumentirana izvora. Jedan se odnosi na brige povezane sa svakodnevnim životom. Ako ste u financijskim problemima, ako ste doživjeli smrt člana obitelji, ili ako učite za jako važan ispit, ili ste pak na početku uzbudljive veze, te će se teme vrlo vjerojatno pojaviti u vašim snovima. Također, vanjski podražaji mogu utjecati na sadržaj snova. Jeste li ikada sanjali da ste na Antarktici, jer vam je jako hladno, a zatim se probudili i vidjeli da ste otkriveni? U jednom istraživanju pošpricali bi ruke ispitanika vodom za vrijeme REM stadija, potom ga probudili i negdje su uočili da je otprilike 42% ispitanika, dakle značajno više od uobičajenog, izjavilo da su sanjali o vodopadu, kiši, mokrim krovovima, bazenima i sl. Za neke sanjače postoji i treći izvor utjecaja koji je i najzanimljiviji – oni sami. O čemu se radi? Opće je pravilo da ljudi nisu svjesni da sanjaju dok sanjaju. Ali jeste li ikada doživjeli čudnu senzaciju za vrijeme sanjanja i znali da sanjate? To je lucidno sanjanje i dio je posebnog stanja svijesti. Većina je osoba iskusilo to stanje potpuno slučajno, kad je san postao toliko bizaran da su jednostavno znali da ne može biti stvaran. Ali neke osobe često namjerno lucidno sanjaju i izgleda da se radi o vještini koja se može razviti. U nekim istraživanjima lucidni sanjači su podučeni da signaliziraju kad sanjaju, pokrećući oči na dogovoreni način i stišćući šaku. Jer sjetite se, ostali mišići tijela su za vrijeme REM stadija paralizirani. Neki lucidni sanjači kažu da povremeno mogu utjecati na sadržaj svojih snova i njihovih ishoda, tako da se lucidno sanjanje ponekad koristi u poticanju kreativnosti, za rješavanje problema ili za rješavanje noćnih mora.